sve vas lijepo pozdravljam. Unatoč činjenici da gradonačelnika poznajem već dugo godina, pratim njegov rad, podržavam smjernice i vizije za koje se zalaže. Prilika da budem dio najužeg tima grada me ugodno iznenadila. Prvenstveno jer ja dolazim, odnosno moje radno iskustvo je iz gospodarskog sektora. Rođena sam, obrazovana u Slavonskom Brodu, te magistra strojarstva zaposlena u jednoj od najvećih brodskih tvrtki. Kroz 13-godišnje radno iskustvo stekla sam znanja i vještine koje ću podijeliti, ali unaprijediti u vođenju grada. Kroz svoje radno iskustvo u najvećoj firmi, kao što sam vam spomenula, Đuro Đaković, termoenergetskim postrojenjima, radu u Austriji u savršavanju sa kolegama na projektima iz detaljnog baznog inženjeringa, stekla sam znanja i vještine koje ću vrlo rado iskoristiti i koristiti u radu i vođenju grada. Udana sam, majka sam dvije djevojčice blizanke, slobodno vrijeme provodim s njima i čast mi je biti dio pobjedničkog tima koji nastavlja razvijati naš grad i biti na usluzi svim građanima.